Nekako mi se čini, dragi ljudi, bez ikakvih rubnih teorija, a na koncu mnoge rubne teorije pokazale su se kao ispravne i istinite teorije, kako ovaj sustav u kojem mi živimo ide prema sve većoj kontroli i kako u stvari moć sve više ide u ruke sustava, a oduzima se moć iz ruku naroda, iz ruku građana. To je protivno Ustavu Republike Hrvatske, jer Ustav Republike Hrvatske kaže da sva vlast, sva moć, vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. I ja kao saborski zastupnik Mosta iz 8. izborne jedinice, gdje su mi izabrali moji Riječani, ljudi cijelog Kvarnera i Istre, borit ću se i činit ću sve što mogu sada kao oporba, a ako Bog da, onda uskoro i kao vlast, da uistinu narodu se ne uzima moć iz njegovih ruku. Nije ovo nikakva patetika ili bi moji politički oponenti rekli neki populizam, pa mi imamo primjer Sjedinjenih Američkih Država. I dobro znamo da tamo gdje su guverneri i tamo gdje je vlast u rukama razboritih ljudi koji vide, ne znam, evo DeSantis i neki drugi koji vide što se događa, mi onda primjećujemo kako kod njih je sloboda. A isto tako vidimo da tamo gdje je na vlasti ekipa globalističkih struja, vidimo da tamo nema baš puno slobode i vidimo da tamo se sve radi prema ugnjetavanju svakog pojedinca, individue, a onda i naroda kao takvog. I podsjeća vas, sjetite se Branka Bačića, HDZ-ovca koji je u Otvorenom na Hrvatskoj televiziji sada prije neke 2,5-3 godine predlagao mrtav hladan kako treba građane pratiti preko mobitela, preko GPS-a. Mrtav hladan je to čovjek ispalio. To je ono kad su nam uveli lockdown i kad su uveli ograničeno kretanje kontra svih pozitivnih zakona Republike Hrvatske radi njihovog cijelog plana porobljavanja građana i htjeli su na koncu vidjeti kako će ljudi uopće reagirati. Zamislite da mi je netko rekao prije 3 godine da će se zabraniti svete mise u crkvama. Zamislite da mi je netko rekao da će vjernici odlaziti skriveno na svete mise u neke podrume kod župnika koji nisu jednostavno pristali biti dio populističke svjetske agende i koji su jednostavno shvatili da je tu riječ o jednoj velikoj igri i dio svojih malih vjernika skrivali su po podrumima, po nekim dvoranama čudnim, jeli, dok su ih neki drukali, prijavljivali itd. Zamislite da mi je netko to rekao. Pa naravno da biste rekli pa to je nemoguće, pa to je neki SF. Ali nije SF, to se događa. U isto to vrijeme danas slušamo novog glavnog čovjeka Velike Britanije, premijera, koji govori o digitalnom novcu, kako je potrebno ići u kompletnu digitalnu transformaciju, kako je digitalni novac ne naša budućnost nego sadašnjost i da se ide prema većoj sigurnosti, bla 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 bla. A u Australiji, fašističkoj Australiji, uistinu ima, dakle, vlast im je takva da je nevjerojatno to koliko ograničava ljudske slobode. Oni idu sa kompletno novom digitalnom transformacijom gdje ljudima nameću sve, a usmjereno protiv oduzimanja sloboda, digitalni novac i tako dalje, nećete moći praktički više ništa napraviti. Naravno da s jedne strane nam je digitalizacija potrebna i da je dobra, no s druge strane tu leži velika opasnost i tu moć države raste, država je ta koja kontrolira sve i želi sve kontrolirati, a oduzima se moć narodu. I mi ćemo se boriti protiv toga, i mi kao Mostovci, i okupljat ću sve one ljude koji misle jednako na ovom području, u ovom pogledu. I u stvari vi kad gledate nema više pa ni lijevo ni desno, ni ovo ni ono, nego imate ljude koji pripadaju globalističkim strujama, koji vam žele oduzimati slobodu, koji žele da je moć u njihovim rukama, i imate ljude koji kuže šta se događa i koji će se boriti protiv svih tih sila, bez obzira koliko velike bile. I mali David je pobjedio jednog Golijata i ja sam duboki optimist i vjerujem da će na kraju narod pobjediti. Hrabro samo i glavu gore.